Želim vas sve pozdraviti, zahvalit što ste došli. Zahvaljujem što ste došli čuti ime, u ime građana što imamo za reći. Moje ime je Kristina Tabak i ovdje sam ispred obje građanske inicijative koje su odlučile skupljati potpise u gotovo nemogućim uvjetima i moram izraziti svoje žaljenje odlukom Ustavnog suda jer su jasno pokazali da naš glas nije važan. Da nije važno što misli 410 tisuća građana, da nije važno što smo odlučili dati svoj potpis za provedbu volje naroda, da žao mi je što je odluka pokazala da smo dva tjedna po kiši, nevremenu, skupljali potpise uzalud i nadam se da će skora budućnost pokazati da ovo nije kraj. Ovo je tek početak i s tim ste pokazali da za svoju slobodu se očito moramo jače boriti i biti glasniji. Hvala vam. Jučerašnjom odlukom Ustavni sud nema smisla uopće niti postojati. Jučer je Ustavni sud, odnosno većina članova Ustavnog suda, donijela odluku koja nema uporište niti u Ustavu, niti nekakvim pravnim argumentima. Zašto? Zato što su referendumske inicijative koje su građani predali bile čiste kao suza, utemeljene pravnim argumentima, utemeljene na Ustavu. I oni su to znali. Oni su znali da nemaju apsolutno nikakvog argumenta i onda su rekli, na stranu svi argumenti, mi ćemo danas biti glasnogovornici vlade Andreja Plenkovića, vas 400 tisuća ljudi, vi ste glupi, vi ne razumijete šta ste potpisali, to je argument s kojim su oni srušili referendumske inicijative i od danas mi možemo raditi što nas je volja. Ne interesira nas Ustav, iako smo članovi Ustavnog suda, ne interesira nas niti pravni argumenti, iako smo pravnici, radit ćemo što nas je volja, opravdat ćemo povjerenje, vratit ćemo dug koji su oni stvorili u trenutku kad su postali članovi Ustavnog suda, duguju to HDZ-u i SDP-u. Nije nas briga za narod, nije nas briga za građane, nije nas briga za izravnu demokraciju, nije nas briga za parlamentarnu demokraciju, briga nas je samo za svoje fotelje. To su jučer članovi Ustavnog suda poručili građanima ove države. Vas 400 tisuća, vi ste glupi. Kratko jasno. Zbog toga ovakav Ustavni sud ne treba niti postojati. Ali ja bih molio da se ljudi ne razočaraju i da ne odustanu. Jer jedini koji će se radovati i smijati u trenutku kad ljudi odustanu je Miroslav Šeparović. Onaj koji ih je proglasio glupima. Pa evo ja bih vas molio ljudi, nemojte odustajati iz razloga što ako oni pripremaju svoje akcije za 9. mjesec, pripremamo i mi svoje. Jer ćemo imati odgovor. Kao što smo ga imali ovaj put. Svaki put kad oni pokušaju raditi bilo što na štetu i kršenje ljudskih prava i sloboda u Republici Hrvatskoj, mi ćemo imati odgovor. Umjesto da se osnaži Ustav Republike Hrvatske, suci Ustavnog suda su, nažalost, srozali demokraciju u Republici Hrvatskoj i nasamarili su hrvatski narod. Ono što je Ustavni sud Republici Hrvatskoj postao i ostao jest zapravo džuboks političkih želja Andreja Plenkovića. I kako gospodin Plenković pritisne, tako se onda donosi i odluka. Najbolja slika Ustavnog suda Republici Hrvatskoj je primjerice gospodin Mlakar, to je isto sudac Ustavnog suda, koji u submisivnom položaju ljubi ruku premijerki, tada gospođi Kosor, i ta slika vrijedi i danas, gdje sudac Ustavnog suda u submisivnom položaju prema premijeru, odnosno svi oni, i donose zapravo političke odluke onako kako to zamisli Andrej Plenković. Nažalost, ovo je samo potvrda da se osim stožera i Ustavni sud Republike Hrvatske služi kao jedno parapolitičko tijelo gdje se donose političke odluke i zaobilazi volja hrvatskog naroda. I Plenković i suci Ustavnog suda su zapravo zanemarili osnovu Ustava Republike Hrvatske i to je onaj članak broj 1, a to je da sva vlast proizlazi iz naroda, a ne iz Plenkovića i ne iz sudaca Ustavnog suda. Evo, hvala lijepo. Da li pitanja? Spomenuli ste nekakve akcije, točno, što planiramo da...
onima koji su ovakvom akrobacijom pljunuli u lice hrvatskim građanima, sigurno nećemo otkrivati svoje karte. A bit ćemo spremni, kao što smo bili spremni i sada. I pozivam ovom prilikom sve hrvatske građane da nam se pridruže, da se počnemo povezivati kako bismo mogli pružiti još snažniji otpor. A ovaj njihov očajnički potez samo pokazuje, dakle, koliko su u strahu. Jer ovakvu akrobaciju koja nije utemeljena u hrvatskom ustavu sigurno ne bi izveli da nisu u strahu. Odnos prema epidemiji, odnos prema virusu ovisit će o našem odgovoru. Vidimo da je sada rat u Ukrajini, virusa nema, iako je virus i dalje prisutan. Ali te histerije, tog ludila, te panike nema. Kakav bude naš odgovor i koliko bude snažan naš odgovor, takav će biti i odnos ove države, njenih institucija prema epidemiji. Ja želim da to građani znaju, da toga budu svjesni, a ovi 400 tisuća potpisa i dalje stoji nad njihovom glavom. Nisu se tako lako riješili činjenice da su to ljudi potpisali i oni su toga itekako svjesni.